Slijedimo Krista. Zašto, braćo, kad slijedimo Krista, većina je uvijek protiv nas? I kad činimo dobro, ljudi se bune, i kad naše svjetlo miče taj mrak. Lijepo je lijepo kad slavimo Boga, mislimo tako da ljudi su za. Kako otvoriti njihova srca, nikako mi, već sila Gospoda, al doći će vrijeme, trenutak taj, kad Isusa potraže i ulaze u raj. Al doći će vrijeme, trenutak taj, kad Isusa potraže i ulaze u raj. Svi srcem želimo mnoštvo duša, bit će to radost kao nikada. Gospodnja radost naša je snaga, i sad je riječ Božja ispunjena. Lijepo je lijepo kad slavimo Boga, mislimo tako da ljudi su za. Kako otvoriti njihova srca, nikako mi, sila Gospoda, al doći će vrijeme, trenutak taj, kad Isusa potraže i ulaze u raj. Al doći će vrijeme, trenutak taj, kad Isusa potraže i ulaze u raj. Srcem želimo mnoštvo duša, bit će to radost kao nikada. Gospodnja radost naša je snaga, i sad je riječ Božja ispunjena. Gospodnja